Osječki Dobro World Cup sve je veće natjecanje u svijetu gimnastike, a to će potvrditi i 15. izdanje osječkog turnira, koji će biti uoči olimpijskih igara pa i europskog prvenstva 6. i 7. travnja. Očekuje se ispunjena dvorana Gradski vrt i pravi sportski spektakl kakav Osijek uvijek ponudi u travnju, i to na vrhunskoj razini. Mi smo jedna od najvećih sportskih manifestacija u Hrvatskoj koja se svake godine organizira, i ove godine očekujemo veliki broj učesnika. Još neki se i prijavljuju i otkazuju, još je živa ta nominativna lista koja je najvažniji dio, najvažniji sadržaj našeg natjecanja, ali evo, zasigurno bit će to ponovno ove godine veliki spektakl sa ponajboljim gimnastičarima iz cijelog svijeta. Osijek se ove godine ubacio u kalendar, gusti kalendar kvalifikacija za olimpijske igre, gdje su turniri koji su kvalifikacijski, to su Doha, Baku, Kodbus i Kairo, kojeg smo i mi kao sportaši dio, i na nekima smo već bili, evo sa Aurelom na neke još idemo. Listu zvijezda uz hrvatske srebrne olimpijske medaljaše Tina Srbića i Filipa Udea, te vice prvaka Europe na tlu Aurela Benovića, predvodi aktualni prvak svijeta na ručama i olimpijsko srebro iz Tokija Njemac Lukas Dauser. Bit će tu još puno zvijezda ovoga sporta, a Hrvatska ima svoje jake adute i ponovno očekuje usvajanje nekoliko medalja. Prognozi medalje uvijek je teško pričati, to je sport, nikad ne znam da li će dečki napraviti, sigurno će htjeti napraviti maksimum, a da li će im to pod za rukom. Bilo je godina kad smo bili uspješniji u Osijeku, bilo je godina kad smo manje bili, što je normalno. Svi će sigurno dati sve od sebe, idemo sa najjačom reprezentacijom, sa najjačim sastavom koji trenutno Hrvatska ima, i pred domaćom publikom sigurno je to izazov više da se svi potrude dati maksimalno od sebe. Organizatori ovog velikog natjecanja ove su se godine dodatno specijalizirali za širi zabavno-glazbeni program uoči natjecanja u i izvan dvorane Gradski vrt, pa svakako i publiku očekuju zanimljivi popratni sadržaj uoči samih finalnih nastupa gimnastičara. Ono najvažnije što mogu najaviti, nadam se da će vrijeme biti ovako kao što je sada, znači sljedeći petak Feel Good Weekend Gastro Vibe Music Festival, u okviru koga ćemo izvlačiti brojeve za sve finaliste koji budu ušli u kvalifikacijama u finale, ali tu će biti popratni sadržaj, zabavno-glazbeni program koji već sad se, evo, tradicionalno s obzirom na vremenske uvjete organiziramo u ovom parku u kojem sad radimo i ovo javljanje, Park Kralja Petra Krešimira IV, znači petak i subota u popodnevnim satima pa sve do kasnih noćnih i večernih sati možete očekivati jako dobru zabavu i druženje sa gimnastičarima iz cijelog svijeta i svim sugrađanima našim i šire regije. Što se tiče domaćina gimnastičkog društva Osijek, ova je sezona vrlo izazovna, jer najboljeg natjecatelja Aurela Benovića čeka borba za olimpijske igre na svjetskom kupu u Dohi za 3 tjedna, a isto tako i nastup na europskom prvenstvu. Benović ima šanse izboriti olimpijadu na obje sprave, a Dobro World Cup pak mogao bi već sljedeće godine biti jedan od 4 najveća svjetska kupa u svijetu.